Zdravo svima, danas pored Lovčevog otvaranja vidjet ćemo jednu rapid partiju koja se nastavila na sljedeći način. Nakon napada pešakom D5, beli odlučuje da se ipak povuče svojim lovcem i to daje priliku protivniku za napad na kralja, poslije čega je odbrana bila pešakom C3 i to je prisililo crnog lovca da se vrati na polje D6. Beli nastavlja igru skakačem D2. Izlazi lovac na G4, nezgodno vezivanje belog skakača, zato beli igra pešakom i pokušava da se oslobodi ovog lovca koji se za početak vraća na polje H4. To daje priliku za malu rokadu, sledi razvoj skakača D7, dolazi top na E-liniju, crni također sklanja kralja malom rokadom da bi došlo do prebacivanja skakača na F1, zato crni pravi mesto svom lovcu igrajući pešakom H6. Sledi taj napad na lovca i nakon povlačenja sledi novi napad na lovca i zato sledi povlačenje na H7. Inače partija se nastavila dolaskom skakača F5. Crni koristi priliku da razvije damu, spoji svoje topove, a beli također igra damom F3. Sledi prelazak skakača napred, pritisak na belog lovca i prva zanimljiva situacija u partiji. Pogledajte ovu poziciju na tabli i razmislite se šta bi mogao beli igrati i na koji način povećati pritisak na protivničkog kralja. U našoj partiji beli se odlučio da žrtvuje. Žrtvuje skakača uzevši pešaka G7, na ovaj način pokušao da otkrije protivničkog kralja. U našoj partiji crni prihvata izazov, uklanja skakača da bi se našao na udar još jednom belim figurama. Evo nas u novom zanimljivom drugom momentu igre u kojem je jednostavno beli žrtvuje i lovca. I lovac uzima tog pešaka H6. Još jednom dilema, ukloniti tu figuru ili se povući. U našoj partiji crni rizikuje, uzima lovca, ali dolazi na udar dame nakon gubitka svog skakača i tu shvata da je napravio grešku, jer nakon odbrane lovcem G6 sledi pobednički potez skakač F5 i tu je crni predao. Očigledno da mu nakon ovog napada nema spasa. Bilo šta da igra, ako u nekom slučaju krene nazad, sledi mat damom G7, u protivnom ako krene prema belim figurama, sledi mat pešakom G4 ili ako više volite, sledi mat lovcem D1. I zanimljivo je da se vratimo na onaj drugi žrtveni potez, kada lovac uzima pešaka H6. U partiji je kralj prihvatio žrtvu, uzeo lovca, ali da li je postojala ikakva mogućnost da se povuče i možda spreči sve ovo što smo vidjeli? U slučaju da se povuko na G8, naravno prvo bi ostao bez skakača. Beli bi izjednačio materijalno, ono malo pre što je žrtvo skakača, ali crni je pred problemom, preti i mat dama G7. Crni mora da se brani skakačem, štiteći to polje. Verovatno beli iskoristi priliku da stavi svog topa na treći red i kasnije dođe na G3, napadne još jednom kralja. Možda crni ponudi razmenu dama, sledi ipak prvo napad topom, odbrana lovcem, da bi nakon dama uzima, lovac uzima, usledilo i skakač uzima lovca, pretići otkrivenim šahom i to može biti jako nezgodno. Tako da u ovoj situaciji još jednom crni nema izbora, mora prvo ukloniti ovog skakača, dozvoliti belome da ukloni pešaka, pripreti crnome skakaču i nakon odbrane pešak uzima, lovac uzima, napad na skakača i lovcem, tako da sada je najbolje igrati topom, skloniti se od onog pritiska belog lovca, odbraniti skakača i nastaviti igru. Doduše u ovoj situaciji ipak bi beli bio nešto bolji i imao veće šanse, ali vidimo da crni bi se izvukao iz one nezgodne matne mreže i nastavio igru. I to je otprilike sve za danas. Hvala na pažnji.